A u N1 studiju uživo pozdravljam saborskog zastupnika Stranke rada i solidarnosti Kažimira Vardu, ujedno i potpredsjednika stranke. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Varda, što se to događa u Saboru? Jeste bili jučer u sabornici u vrijeme jednog i ovog drugog incidenta? Pa zapravo sam bio u klubu, ali sam preko ekrana gledao cijelu situaciju. Bilo mi je jako mučno. Čak mi je bilo drago da nisam baš neposredno bio u sabornici, jer kako ja inače kažem, nekakve rasprave i ovakve sukobe pokušavam izbjegavati čuvajući mentalno zdravlje. Sabor se pretvorio, nažalost, zbog nekih kolega u krčmu. Ja sam se nadao da će novi poslovnik riješiti mnogo tih stvari u smislu poboljšanja rada Sabora, okretanja temama, problemima građana, raspravama o prijedlozima zakona koji su na dnevnom redu ili pak prijedlozima koje izlaze iz klubova ili od saborskih zastupnika. Međutim, od toga nema ništa. Naime, poslovnikom smo pokušali urediti da izvješća koja dolaze na Sabor pa onda dolaze na dnevni red sa zakašnjenjem od 2-3 godine se rasprave na odborima, pa da time rasteretimo plenarnu sjednicu koja bi se trebala baviti ozbiljnim problemima. Mislim da nismo ništa postigli time, jer se plenarne sjednice i dalje održavaju, ono što bi se reklo, danonoćno, i dalje smo svjedoci ovakvih situacija u kojima se Sabor nalazi. To je jedna spirala, ja bih rekao jedna spirala, a možda čak i mržnje između bivših koalicijskih partnera, koju ja kao osoba ne razumijem zapravo i ne želim u tome sudjelovati. Mislim, vi ponavljate riječi sad premijera, on je na sjednici vlade rekao da je to jedna spirala mržnje, baš ovako, da ju radi MOST cijelo to vrijeme kao bivši partner i da on to neće dopustiti. Čovjek bi očekivao nakon onoga jučer da će malo reterirati pa možda krenuti putem neke isprike. Međutim, on je čak pozvao ministre da rade isto što i on argumentirano, da se suprotstavlja tom širenju mržnje. Pa, nažalost, nisam gledao sjednicu vlade i ne znam šta je premijer rekao, ali sam svjedok svakodnevno Saboru upravo te spirale koja samo jača, ne slabi. Naime, ako se ne poštiva kućni red, a to je poslovnik Sabora, ako nekome stalno upadate u riječ, ako kradete koncentraciju zapravo saborskim zastupnicama, kolegicama i kolegama koji žele ozbiljno raspravljati, upadajući u riječ, uzimajući mikrofon, dižući se, gestikulirajući, a šta je to nego onda spirala? Spirala jedna koja zapravo dovodi Sabor u situaciju da postajemo stvarno krčma. Dobro, to kolege, a što je s ovima koji dolaze k vama u kuću, a zapravo dolaze vam premijer i njegovi ministri? Dakle, hoću vas pitati što kažete onda na postupak i potpredsjednika vlade i premijera večera. Znate, najiskrenije, svi smo mi ljudi krvavi pod kožom. Ja pokušavam razumjeti, recimo, gestu ministra obrane. Pokušavao sam razumjeti i njegovo opravdanje pred vama novinarima. Ja u svakom slučaju ne mogu opravdati njegovu gestu. Ministar obrane pogotovo mora biti staložen, miran, mora otrpjeti zapravo sve ono što mu saborski zastupnici mogu priuštiti, ali ga pokušavam kao čovjeka razumjeti. Čovjeka koji je 10-15 dana non stop pod paljbom medija, pod paljbom saborskih zastupnika, koji ga prozivaju na način argumentiran ili ne, ja ne znam. Ja u tu problematiku nisam ulazio. Ja samo znam da je dobro da Hrvatska ima borbene avione, da Hrvatska bude osposobljena sa svojom vojskom za ne samo obranu domovine, obranu granica, nego i za pomoć stanovništvu u elementarnim nepogodama itd. I prema tome pokušavam ga razumjeti kao čovjeka. Ja tako ne bi postupio. Što se tiče premijera i tog sukoba sa kolegom Grmojem, znate, ja ne znam kako bi ja otrpio da me neko prozove veleizdajnikom. Mogu trpiti laži, mogu trpiti uvrede koje imaju svoje granice, ali da vas neko, da predsjednika vlade neko nazove veleizdajnikom, dakle ne bukvalno veleizdajnikom, ali kaže radi to interesu Srbije. Šta je to drugo nego veleizdaja?
Ja sam u par navrata u Saboru pokušao intervenirati u smislu promjene prakse Sabora da se po privatnim tužbama saborskim zastupnicima ne skida imunitet, osim kad to zatraži Državno odvjetništvo. Ja mislim da, a mislim da ćete se tu s menom složiti, moja sloboda je ograničena vašom slobodom ili vaša mojom slobodom. Ako se pozivamo na narod, na birače, a istovremeno sa saborske govornice ili saborske klupe, smo u stanju oblatiti određenu osobu, kazati da je lopov, da je kriminalac, a onda nas taj takozvani lopov ili takozvani kriminalac tuži i pošalje zahtjev putem suda Saboru da mi se skine imunitet, onda Sabor donosi odluku da je privatna tužba i nema skidanja imuniteta. Znate sa kakvom argumentacijom? Pa, tužba ne zastarijeva, kad mu prestane mandat, onda će se tužba aktivirati. Ali imate saborskih zastupnika sa 4-5 mandata. Dotle čovjek umre, ali pečat te klevete ostaje na njegovoj obitelji. Dobro, složite se da rješenje nije fizička intervencija. Onda što ne, prema snimkama nije. Se čini kao da je premijer krenuo. HDZ-ovci sad opravdavaju i kažu nije samo mu je htio nešto reći, ali snimke Državne televizije pokazuju da po prilici je on dosta tu energično postupio. Ako mene osobno pitate, moje osobno mišljenje, poznavajući predsjednika vlade u smislu njegovog obraćanja i na aktualnim satovima i kod obrane određenih tema, ja prosto ne mogu vjerovati. Ne mogu vjerovati i ne želim vjerovati da bi gospodin Plenković, predsjednik vlade, se išao fizički obračunavati sa saborskim zastupnicima. Ja ne mogu to vjerovati. To je moje mišljenje. Po gestama vi možete suditi kako god hoćete, ali sam Grboja, ja sam slušao njegovu konferenciju za tisak na vašoj televiziji u Saboru, pa sam kaže da ne vjeruje da bi se fizički predsjednik s njim. Da, i dalje kaže ono, stojim prije onom što sam rekao, ne mislim, zašto bi to bila uvreda, ali dobro. Je tu i ta neka teza, ne mislim više ni ja ne mislim, ali imamo još jedan problem vezano za ovo što ste pričali, optužbe oko vele izdaje. Tu se dosta sada HDZ-ovcima stavlja na nos to što upravo u nekim vremenima su oni predvodili u tome da se proziva druge, pogotovo s lijeve strane spektra, za izdaje nacionalnih interesa, ili bar nisu u nekim slučajevima osuđivali takve istupe nekih ljudi. Pa, ja zato kažem da je problem u poslovniku, a malo, pomalo je problem i u kućnom odgoju. Ako vi imate kućni red, a imate poslovnik koji je zapravo naš kućni red, i da se svi držimo tog svog kućnog reda, ne bi bilo tih problema. I drugo, da shvatimo da je ono što sam vam malo prije rekao, da je moja sloboda ograničena vašom slobodom i da me nemate pravo vrijeđati, a da imam pravo ako me klevetate, ako me optužujete, bez obzira imali argumente ili ne, ja imam pravo se braniti, ne u Saboru, ne fizički, ali na sudu da. I nemam se pravo pozivati da je mene izabrao narod i da sam ja sad slobodan govori što god hoću. To nije točno. Narod me izabrao da rješavam njegove probleme i da sudjelujem u raspravama o zakonima koji donose na dnevni red ili da sam predlažem zakone. Što to me narod izabrao? Spomenuli ste da je to obračun bivših partnera. Bojite li se vi da jednom kada vaša suradnja prestane s HDZ-om, možda vi ovako dođete na tapetu, mislim, vaš klub, jel? Pa uvijek je moguće. Pa naš klub je na tapeti već jedno 15 dana non stop. I po svim medijima i po svim strankama u Saboru. Ja se zato puno ne zabrinjavam. Mene to uopće ne zabrinjava. Zato što smo mi klub koji ne ulazi u ideološke bitke. Mi smo klub koji želi napraviti nešto dobro za građane. A to smo u krajnjoj liniji pokazali već dobro, na par primjera. Sad su nastali prijepori. Jeste li vi partneri koalicijski? Jeste li vi dio vladajuće, odnosno parlamentarne većine? Što ste vi? Mi smo dio parlamentarne većine. Mi nemamo koalicijski sporazum. Ali ono što bi ja popularno rekao, mi smo partneri na programima. Ili kako to neki kažu, projektima. Evo, gradonačelnik Bandić kao predsjednik stranke Rada i solidarnosti uputio je pismo vladi za 5 projekata. Neki su već u tijeku. Dakle, Imunološki zavod,
Pa gledajte, od 2014. godine grad Zagreb je upućivao vladi Milanovića i vladi Oreškovića prijedlog rješenja Imunološkog zavoda. Nisu niti na jedan dopis odgovorili. Ova vlada je prihvatila strateško partnerstvo. Ova vlada je prihvatila i projekt izgradnje dječje bolnice u Blatu. Ova vlada je prihvatila i naš projekt udžbenici besplatni za sve učenike srednjih škola. Ova vlada je prihvatila i naš amandman vezan za zakon o oružju da starije osobe od 70 godina ne idu obvezno na pregled zato što postoji mehanizam da se putem obiteljskih liječnika pa onda i medicine rada i u suradnji s policijom ispituje zdravstveno stanje za nositelje oružja. Sad nam dolazi zakon o prometu. Također mislimo dati amandman i za vozače iznad 70 godina, bez obaveze liječničkog pregleda, ukoliko obiteljski liječnik ima sve njegove podatke, a dužan je promjenu zdravstvenog stanja prijaviti MUP-u, a ovaj bi ga trebao biti dužan poslati na pregled, da utvrdi njegovu sposobnost za vožnju. Ako pregled pokaže da nije sposoban, platit će pregled, izgubit će vozačku dozvolu. Ako pregled pokaže da je sposoban, nek izvoli država platiti taj pregled. Radit ćemo se vašim projektima, ali me još zanima, znači taj prijepor je riješen. Bilo je tu govora i od strane predsjednika kluba zastupnika HDZ-a gospodina Bačića, ono kad ga se pitalo je li svi pripadate u to parlamentarno ništa da i ne. U međuvremenu ste to riješili. Mi smo imali jedan veliki sastanak od koalicijskih partneri, svi. Mislim da smo to uputili, smo zapravo zamolbu, ja bih rekao, da se partneri ne prepucavaju putem medija. Partneri se razgovaraju za istim stolom. To je rekao i gospodin Bandić, ali to znači da vas 11-ero da ste svi jednako vrijedni glasovi unutar te parlamentarne većine. A mi smo jednako su vrijedni, ali to ne znači da svaki od nas 11 mora glasovati za prijedlog. Ok, a koliko bi onda ta načelno parlamentarna većina iznosila u odnosu? Uvijek je 77 sigurno. 77 je uvijek sigurno. Ali mi smo pokazali zapravo kroz državno proračuna da glasali smo svi skoro za proračun. Prema tome... Dobro, ajmo reći teoretski, kad ste svi za nešto, onda kolika je parlamentarna većina s vama? Onda nas je negdje oko 80 i negdje 88 skoro. Ok, i dalje ne ostaje uvjet da se mora podržavati vlada Andreja Plenkovića, odnosno Andrej Plenković, što je izjavio vaš predsjednik kluba Janković. Pa, gospodin Janković je izjavio da klub podržava vladu Andreja Plenkovića. To je načelno rečeno. Mi podržavamo vladu na projektima. E, on je rekao da je glavni uvjet da se netko pridruži vašem klubu, ne, da podržava vladu Andreja Plenkovića. To ne to je rekao tada. Znam što je bilo u međuvremenu i rekao je meni ponovno na jednom studiju Živo, javljajući se iz Osijeka, da misli da nije pogriješio u toj izjavi, da se čuo u međuvremenu s vama, da, i da ostaje pri tome. Mi u našem poslovniku, odnosno pravilniku o radu kluba, piše da klub prima članove u klub koji će voditi računa o stabilnosti vlade, ove postojeće vlade. To je sve. Prema tome, možete tumačiti ovako i onako. Mi znači, Milanka Upačić, da, ako ne vi kao potpredsjednik stranke Rada i solidarnosti, kad bude sljedeći proračun ili neka takva stvar na kojoj se lomi, da tako kažem, da, podrška, može glasati kako želi? Da, ako se njezinim glasom ne dovodi u pitanje stabilnost vlade. Aha, znači ako je ona presudna ta 77. onda da, mora glasati. Da, mora glasati. To je to. To se obvezala nekim potpisom ili samim ulaskom? To je bio uvjet, to piše u našem pravilniku kad se pristupa u klub. Dobro, ali to onda je. Uvjet je podržavanje vlade, jer mislim... Na neki način svaki put na netko od tih 11-ero može doći u situaciju da baš njegov bude presudan. Samo u situaciji kad dođe u pitanje stabilnost vlade. Samo u toj situaciji. A sve drugo je slobodno. Onda znači nema pravo glasati po savjesti? Ne. Ne. I to je svima jasno? Vrlo, svima jasno. I svi su na to pristali? Tu smo gdje smo. I svi su na to pristali. Svi su na to pristali. Dobro, vaša snaga očito jača. Zadnji slučaj gospodina Mađora koji je prešao, dosta je uzburkao javnost, pa i USKO koji provodi oko toga izvide. Da. Pitalo se gospodina Bandića, očekuje li on tu neki poziv zbog sumnje na političku korupciju. Je li zaista moguće da su svi, evo tako, baš dobrom voljom i zbog uvjerenja se pridružili vama, a da tu se nije ni sa čim trgovao? Kolega Bobić, kad bi se utvrdio bilo koja kriminalna radnja,
da je netko potkupljen da dođe u naš klub, onda vjerujte da bi ja prvi iz tog kluba izišao. To je moj komentar. Ja prosto ne mogu vjerovati i ne vjerujem da je bilo kakvi koruptivni radnji. Mi smo otvorili vrata kluba upravo stoga što tu ne trpimo nikakve ideološke rasprave. Mi govorimo o projektu. Mi kad smo glasovali za proračun, mi smo pregledali proračun i glasovali smo za proračun jer smo unutra vidjeli određene pozitivne pomake. Ideologije nema u ovom klubu. Kad bi je bilo, ja bih također isto izišao. Dobro, ali postoje neke stvari koje mnogi misle nisu samo slučajnosti. Ja tu mislim na neka zapošljavanja u gradskoj upravi, članova obitelji ovoga ili onoga zastupnika. Pa i sad na zadnje SDP-ov Maras podnio je prijavu i za skupštinskog zastupnika Radenka iz skupštine, kojem je također kći zaposlen, mislim, u ZET-u. I to godinu i pol nakon što se sve dogodilo. Vi ste prvi zapravo od tih preletača, da tako nazovemo. Bojite li se vi da bi neko mogao dovesti u pitanje to, makar je prošlo 2 godine? Ne. Ne bojim se ja toga, zato što, pa slušajte, ako neko ispunjava kvalifikaciju, neko ispunjava uvjete natječaja, bez obzira čiji je sin ili kćer, molim, ja ne vidim razloga zašto se ne bi zaposlilo. Ne vidim jednostavno razloga. Da. Dobro, i recite mi još pred kraj, spomenuli ste ovu listu projekata, svojevrsno pismo namjere koje je navio i gradonačelnik da će poslati vladi. Pitali su to gospodina Bačića danas što misli o tome. On je rekao da se sve može sagledati, da ne smatra da bi išta od toga moglo biti tretirano kao ucjena ili nešto što bi vaš klub mogao staviti kao predmet ili to ili nema ništa od podrške. Koja je to sljedeća za vas najvažnija stvar na kojoj biste rekli ovo radimo ili ne surađujemo? Dakle, malo prije sam rekao, tih 5, 2 su već u postupku. Prvo, Imunološki zavod je daleko debelo odmakao sa strateškim partnerstvom. Drugo, izgradnja dječje bolnice u Blatu. Treće su nabava niskopodnih tramvaja. Četvrto je pruga do aerodroma Franjo Tuđman. I peto je Zagreb na Savi. Gledajte, a zbog čega uvjet? Ako bude sredstava, a vlada nam treba, vlada treba, ako ništa drugo, onda ono ministarstvo regionalnog razvoja i europskih fondova, radi toga da povučemo što više sredstava za te projekte iz Europske unije. Ja ne vidim zbog čega bi stavljali uvjet. Sve prema mogućnostima i nema razloga da stavljamo uvjet. Zato što je ova vlada pokazala da želi suradnju sa metropolom, da želi suradnju sa županijom, jer je grad Zagreb i županija. Ja ne vidim razloga zbog čega neki kažu nećemo podržati Milana Bandića ili njegov klub samo zato što on pošalje zahtjev vladi za 5 projekata. Pa molim vas, pa svaki načelnik općine, grada, župan, županija, bez suradnje sa vladom ne može riješiti određene velike projekte. To je slučaj i sa gradom Zagrebom. Dakle, ne uvjetujemo, predlažemo projekte, te projekte će vlada razmotriti uz suradnji i strateških partnera sa gradom Zagrebom, oni će se realizirati ili se neće realizirati u skladu sa mogućim sredstvima. To je to. Ok, pratit ćemo kako će se to razvijeti. Gospodine Varda, hvala vam lijepo što ste bili gost N1 Studio Živo. Hvala vama.